Josipa Glemba i Matilda Hengel, Vilma Vukelić, samo su neke od poznatih osjećanki koje su u stvaranju naše povijesti imale velik doprinos. Ipak njihov položaj, uloga i problemi gurnuti su u samu pozadinu zbivanja kako je izgledao život žena od 19. stoljeća do početka drugog svjetskog rata u Osijeku i Hrvatskoj. Posjetitelji su imali priliku saznati na tribini održanoj u Osječkom državnom arhivu. Razdoblje je to u kojemu u gradu na Dravi pa i ostatku zemlje dolazi do značajnog razvoja, kako političkog, gospodarskog i prosvjetnog, tako i kulturnog. No unatoč modernizaciji društva u tom periodu i dalje su velikim dijelom bile zastupljene patriarhalne vrijednosti, a oni koji su pisali povijest u prvom redu bili su muškarci. Sve to dovelo je do zanemarivanja žena kao aktivnih sudionica u oblikovanju lokalne i šire prošlosti, ali i njihovih prava za koja se velikim dijelom i danas moraju boriti da odvažne i hrabre žene ne smiju postati dio zaborava. Na tribini su podsjetile povjesničarke Valentina Kezić, Ana Rajković-Pejić, Veronika Završki i Dubravka Zima. Događaj su uz državni arhiv organizirali Osječko društvo za hrvatsku povjesnicu, Ocijek za povijest filozofskog fakulteta i Međunarodna udruga studenata povijesti IŠA.